kak sam, kao idu na Slijeme, to je jedna planina gdje se skijati, bit će zgodno društvo. Ja skinem kofer i nakon dva dana pitali su me nije li bi ja ostao tu. I onda sam javio roditelje, jer oni me financiraju, da je ostati ovoga u Zagrebu, da je Zagreb prelijepi grad i da su ljudi dragi i tak. Čujem da u Vukovar trebaju apotekara, lijepo sam išao tamo, apotekar može, supruga stomatolog može, stan dobiješ. I dobijem stan na samom Dunavu i tak mi bilo lijepo i više nije mi se dalo niti vratiti se, niti učiti više, niti napraviti. I uđem u stan i zvoni telefon i pokojni Njavro, doktor Njavro. Veli Radone, nemamo nijednog apotekara, svi su pobjegli, ili biti nama se vratio. Ja velim kako da ne. Imamo proizvodnju polukrutih oblika, tekućih oblika i na drugom katu je proizvodnja krutih oblika. Točno su propisani koliko je broj čestica, smije biti u prostoru, moramo svaki ovaj prostor je pod određenim natlakom od nekakve 15 paskala. I za mene i gušti čast radit u ovom postrojenju. Svaki posao je kultura, vizija. Čovjek mora znati kud ide i stavljati pitanje plan B, šta ako ne bude. Ja sam tako odgojen u svojoj kući i to je kultura mog naroda, razumijete? Sirija u 400 km počeo svijet. Terati da plaćaš porez, brineš što država tebe plaća novce. Je li to u redu? A kome da se žališ? Država treba reći, evo ti zemlja, pa dava. Struju i vodu ću ti dopeljati i 3 ili 4 godine nemoj plaćati porez. Onda će on osnivati nešto dok stane čovjek na noge, zapošljavati ljude. Država u konačnici, ne izravno, ali preko svojih bolnica, preko svojih ljekarni guši upravo te ljude kojima je po meni trebala dići vrlo, vrlo visoko, pokloniti im i olakšice i povjerenje, odati im priznanje što su imali hrabrosti, volje, snage uložiti u Vukovar. Koja je budućnost ove tvrtke kroz sljedećih 5 godina? Savršeno, ispravno i dobro. U Hrvatskoj? Hrvatskoj, nego gdje ne idem ja nigdje više.